Dobar dan svima. Dakle, samo bi uvodno nešto rekao o današnjoj raspravi o novom zakonu o obnovi. Mi smo od samog početka upozoravali da zakon nije provediv. Iz više razloga, prije svega zbog opsega dokumentacije koje je ministarstvo tražilo. Vrijeme je pokazalo da smo bili u pravu i pitao sam malo prije ministra Horvata tko će biti odgovoran da ako u slučaju da se ništa ne ubrza, stanje bude i dalje ovako očajno. Ko će biti odgovoran? On je cinično odgovorio da će to građani izraziti na izborima. Dakle, nije mogao odgovoriti, a radi se o tome da sve što se može komplicirati u Hrvatskoj, da se komplicirati. Umjesto da se drži ove izreke dobre američke, always keep it simple. Dakle, trebamo jednostavna rješenja. Imamo tri ustanove koji se bave ovom problematikom. Ministarstvo njegovo, imamo središnji državni ured i fond za obnovu. I nužno uvijek dolazi do šumova u komunikaciji. Bojimo se da će se to nastaviti. Prema tome, Domovinski pokret će uporno upozoravati na ove manjkavosti. Trebamo primijeniti dobre prakse od drugih zemalja, prije svega Japan i Sjedinjene Američke Države, koji imaju veliko iskustvo kako obnoviti velika područja nakon prirodnih katastrofa, a te prakse govore da ljudi, pojedini građani, najbolje znaju kako upravljati svojim novcima. Moramo zaobići ovu praksu lošu u Hrvatskoj, da se sve vodi kroz javne nabave, gdje nužno dolazi do zloupotrebe, to nažalost je u našoj kulturi svakodnevno svima poznato. Prema tome, dobra praksa govori da građani najbolje znaju kako raspolagati novcima i to se može napraviti na način da se potiče više sama obnova koja postoji kao jedna mogućnost, međutim to treba do kraja definirati i ljude potaknuti i ubrzati cijeli proces. Evo, hvala, to bih rekao uvod,